Indija. Ajme, majko, bile su prve riječi koje je izgovorio kada je usred noći izašao iz zračne luke. Na desetke Indijaca okružili su ga sa svih strana. Vikali su i vukli ga za rukave. Neki su tražili novac, a drugi ko zna što. Osim riječi taksi, nije razumio ništa što su mu govorili. Znao je pričati engleski, ali njihov naglasak zvučao je kao iz neke druge galaksije. Nekako se uspio provući između njih, ući u taksi i odvesti se do centra grada. Još se više uplašio kada je vidio kako luđak vozi. Šokiran i prestrašen, samo je čekao da se živ negdje smjesti i dobro naspava prije nego uopće pokuša shvatiti kamo je došao. Ivan je jedan od onih koji nikada nisu bili na nekom dalekom putovanju. Rijetko je izlazio iz svog gradića, a kada bi se to dogodilo, bile su to kratke udaljenosti, koje mu nisu mogle pružiti uvid u neku toliko različitu kulturu. Naravno da je došavši u Indiju doživio kulturološki šok. I najveći putnici kažu da je potpuno drugačije od ostatka svijeta. Svako njegovo osjetilo percipiralo je nove informacije. Trebalo mu je nekoliko dana da se prilagodi velikim promjenama temperature, nepoznatim mirisima, intenzivnim bojama i ljutim okusima svakojake hrane. Osjećao se kao da je došao na neki drugi planet.